Poštovani gledaoci, dobar dan. Za nekoliko dana ćemo se pitati da li je stiglo ljeto ili smo u aprilu. Pred nama su pretežno sunčani i topli dani, a svakim narednim sve topli. U istočnoj i centralnoj Bosni petak će donijeti novo zatopljenje. Vrijednosti zraka bilježit će porast, te će dosezati do najviše 25. podioka u Zvorniku i Goraždu. Suho i vedro tokom cijelog dana uz slabu kratkotrajnu na oblaku. U dijelu Sembirije i Posavine stabilna vremenska slika se nastavlja. Pretežno sunčano vrijeme dominirat će cijeli dan, te će stanovnici moći uživati u proljetnim zrakama sunca prikupljajući vitamin D. Temperaturno kretanje iznosit će između 23 i 26 stepeni. Porast atmosferskog pritiska očekivan je na zapadu i sjeverozapadu. U jutarnjim satima također će uslijediti zatopljenje, gdje će vrijednosti zraka iznositi 11 stepeni. Dnevni maksimum bit će u Sanskom mostu i Prijedoru 24 stepena. Da li će se u narednim danima zadržati iste ili slične vremenske prilike, ostaje nam da saznamo. Sedmica u Hercegovini će se završiti uz sunčano i suho vrijeme. Maksimalna temperatura od 29 stepeni očekivana je standardno u Mostaru, dok će hladnije biti u Konjicu 26, zatim u Livnu 22 stepena. Tokom dana će dominirati kratkotrajna prolazna na oblaka koja neće uzrokovati padavine. Petak u dijelovima Hrvatske topao, a iste vremenske prilike nastavljaju se i naredna dva dana. U Srbiji danas bez padavina. Lijepo vrijeme očekivano je i s početkom sedmice uz vrijednosti zraka koje će biti oko prosječnih za ovo doba godine. U ostalim gradovima iz okruženja stabilna vremenska slika predviđena je i danas, a u Ljubljani u jutarnjim satima ipak nešto svježije. Toliko vremenom. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.